Iako smo dobrano zakoračili u svijet novih tehnologija koje već značajno mijenjaju svijet u kojem živimo, svaka knjiga još uvijek je nešto posebno, odnosno svijet za sebe. Svaka nas nečemu nauči ili posjeti na već naučeno. S knjigom upoznajemo nove i daleke krajeve i ljude, s njom putujemo, istražujemo, otkrivamo, učimo. Budući da baštini fond Narodne biblioteke, koja je u Bugojnu pokrenuta još 1945. godine po riječima bibliotekara Mirze Idrizovića, danas Gradska biblioteka raspolaže sa impozantnim brojem naslova. Gradska biblioteka raspolaže sa knjižnim fondom od preko 25.000 knjiga i časopisa, od kojih su pojedini stari i preko 100 godina. Pored toga, Gradska biblioteka raspolaže sa 2.500 knjiga novijeg izdanja, to jest u što spadaju knjige od 2010. godine do 2016. godine. U ovoj godini pokrenute su određene aktivnosti pri Gradskoj biblioteci s ciljem da se stvore bolji uslovi za rad, ali i očuva ovo vrijedno blago. U ovoj godini pokrenuta je nova klasifikacija knjiga prema UDK klasifikaciji i unos knjiga u kompjuter, što je zaista obiman i spor posao. Što moram naglasiti? Moram naglasiti da smo ove godine uspjeli uvesti grijanje u biblioteku, što je znatno olakšalo rad biblioteke i ugodan boravak čitalaca prilikom pretrage knjiga u biblioteci. Niz je i planova za naredni period. Planovi biblioteke za ovu godinu su, znači, da nastavimo klasifikaciju knjiga, unos u kompjuter. Imamo predstojeće Bugansko proljeće u kojem ćemo napraviti dane otvorenih vrata biblioteke, gdje će biti uprilična isto posjeta osnovaca u biblioteku, gdje će im biti održano kraće predavanje. Prioritet je osposobljavanje čitaone gradske biblioteke, kako bi naši članovi imali mogućnost korištenja čitaone i čitanja knjiga. Biblioteka u svom fondu između ostalog raspolaže vrijednim kolekcijama enciklopedijskih izdanja općeg karaktera do posebnih iz oblasti prirodnih i društvenih nauka, a koje se mogu koristiti unutar biblioteke. Iz gradske biblioteke upućuju poziv građanima da ih posjete i da se uvjere sa kojim i kakvim kulturnim blagom raspolaže.